Kao profesionalni barista svaki dan radim s aparatima za kavu. Ovo je bio moj prvi susret s automatskim aparatom za kućnu upotrebu Philips Latte Go. Ugodno su me iznenadile mogućnosti ovog aparata. Pripravak čak 12 vrsta napitaka, od espressa, amerikana pa sve do kremastog macchiata i cappuccina. Uz 4 personalizirana profila možemo memorirati svoj omiljeni napitak po želji. A uz jednostavan display točno namjestiti aromu i količinu kave. Keramički mlinac koji nije uobičajan za ovu vrstu aparata može se namjestiti prema vlastitim željama od sitnog do grubog mljevinja kave. Također je bitna stavka filter za vodu koji omogućuje idealnu aromu kave koja se često izgubi zbog trudnoće vode. Svakako bih preporučio ovaj uređaj svakome ko cijeni dobru kavu od svježe mljevenih zrna.